U rukama mi je knjiga Branka Čegića i Miroslava Mićanovića 52 dana Intercontinental. Dakle, 2 pjesnika, 2 glasa, 2 pozicije, 2 prostora, 2 rukopisa. Prva pjesma bit će pjesma Branka Čegića pod nazivom Nakon 40 dana. Strah od svakodnevnog pisanja, strah od slike koju ne možeš zatajiti. Utrkujući se s vremenom, hvatam vrijeme u labirint riječi, mutan odraz u ogledalu iz kojega cure ružne slike razaranja i smrti, apokaliptični prizori Amerike i Arabije, smrad ljudskog genija koji nemilice uništava vlastite domete, koji vlastitim dometima komada klimavu ideju čovjeka, razarajući moć vlastite nemoći pred životom koji je htio pokoriti, zauzdati, pokoriti, zauzdati, pokoriti, pokoriti. Iz razglasa pljušte sladunjavi božićni pjesmuljci, nakićeni lažnom srećom i licemjerjem, rasprskavaju se u kakofoniji pohlepe i marketinga. Ispijam svoj espresso u prostoru bez horizonta, blještavilo umjetne rasvjete koja osvjetljava predmete, a mrak trune u ljudima. Izlažem se jer želim se oduprijeti, iako otpor ne dopire dalje od granica vlastita tijela koje stenje pod teretom, grči se i savija sa sviješću da u ratovima se ne pobjeđuje i da su jedine pobjede, ako su to pobjede, postignute mirovnim pregovorima. Strah me svakodnevnog pisanja. U njemu se začinju prividi, razvija se zastava slobode, ruše se barikade i zidovi, gomila provokacija opstaje. Crv pokoravanja, na njih će se najlakše nalijepiti. Druga je pjesma Miroslava Mićanovića i Kćeri rečenice. Kad je napuštala dom, rečeno joj je da mora znati da je to jedanput i zauvijek i da nema povratka. Onaj koji je to govorio znao je što i zašto takvom rečenicom zatvara vrata njezina odlaska. Put dug više od 50 godina od otoka, izbjegličkog kampa u Italiji do dolaska u Australiju, usprkos svim željama i čežnji, bio je put bez povratka. I tako. On je znao o čemu govori kad govori o ljubavi, o putovanju i odlasku. Ili se to sada samo tako čini, gledati, šutjeti i čekati u vrtu ptice i vjetar, zvuk oceana, znak grada. Kad su njezine sestre u okrilju mraka skrile razloge, fantazije i otišle od kuće, traži ih je u skrovištima grada. Čuje rečenice koje se govore kad opasnost kuca na vrata. Znao je o čemu se pjeva, o čemu se šuti. Ili se to samo tako čini dok se ponavljaju dani i noći, slavlje i rastanci. Prigodna glazba na trgu. U džepovima rečenice čekanja, rečenice povratka.